Hladan vjetar s Ivanščice zviždao je oko drvene hiže, noseći sa sobom prve naznake studene zagorske zime. Unutra Anica je sjedila uz ognjište, a plamen joj je plesao u očima, odražavajući nemir koji joj je stezao srce. 10 dugih godina bila je žena Stjepana Jurića, uglednog gospodara čija se zemlja prostirala preko 3 brega. 10 godina molila se pred kipom u seoskoj crkvi, palila svijeće i nadala se čudu koje nikada nije došlo. Njena utroba ostala je pusta i tiha, poput polja u studenom koje čeka sjeme što nikako da proklija. Nije rodila sina koji bi naslijedio zemlju, nije rodila ni kćer da joj pomogne u kući. Nije rodila ništa osim tišine i razočaranja. Stjepan, nekoć pažljiv muž, postajao je sve grublji i hladniji. Njegove su riječi bile oštre poput mraza koji je vani stezao zemlju. Šaputanja u selu postala su glasna. Žene su je gledale sa sažaljenjem, a muškarci s prezirom. Bila je jalova. Ta je riječ poput žiga bila utisnuta na njeno čelo, nevidljiva, a opet svima jasna. Te večeri Stjepan je ušao u hižu, a za njim i njegov stariji brat i seoski starješina. Nije ju ni pogledao. Njegov glas bio je ravan i bezosjećajan, poput udarca sjekire po smrznutom drvetu. Anic, rekao je, a njezino ime zvučalo je strano u njegovim ustima. Ne mogu više ovako. Trebam nasljednika. Kuća Jurićeva ne smije se ugasiti. Naša loza mora ići dalje. Zrak je postao težak, gust od neizrečenog. Anica je podigla pogled tražeći u njegovim očima trag onog mladića koji joj je nekoć obećavao ljubav pod starom lipom. Nije ga našla. Našla je samo prazninu. Od sutra više nisi moja žena, presudio je. Vrati se svojima. Ovdje za tebe više nema mjesta. Sramota ju je opekla jače od vatre s ognjišta. Izbačena. Odbačena. Pred cijelim selom osramoćena kao neplodna bezvrijedna žena. Nije imala kamo. Roditelji su joj davno umrli, a daljnje rodbine nije imala. Sljedećeg jutra, s malim zavežljajem u kojem je bilo tek nešto odjeće i komad kruha, napustila je selo. Nije se okrenula. Iza sebe je ostavljala jedini život koji je poznavala. Život obilježen neispunjenim očekivanjima i tihom patnjom. Krenula je putem bez cilja, puštajući da je noge nose kroz valovite zagorske brege, pokraj vinograda ogoljelih od studeni i malih kapelica pokraj puta. Dani su se pretvorili u tjedne. Spavala je u sjenicima, radila za koricu kruha na imanjima gdje su trebali dodatne ruke. Njena ljepota, nekoć hvaljena, uvenula je pod teretom tuge i neimaštine, ali u njenim očima ostala je iskra prkosa i tiha snaga koju nitko nije mogao slomiti. Jednog kasnog poslijepodneva, dok je prolazila šumom nedaleko od stare utvrde Medvedgrad, začula je viku i topot konja. Iz šume je izjurila veličanstvena kočija koju su vukla 4 crna konja, no jedan od kotača bio je slomljen, opasno nagnut u blatu. Oko kočije su se uzmuvali naoružani vojnici i uzrujani dvorjani u finoj odjeći. Iz kočije je izašao visok, snažan muškarac u 40 godinama, odjeven u tamni baršun. Njegovo lice bilo je strogo, obilježeno borama brige, ali oči su mu bile bistre i prodorne. Bio je to kralj Matija, vladar čije je ime odzvanjalo kraljevstvom. Prolazio je ovim krajevima na putu za Varaždin. Anica se sklonila iza stabla, ne želeći privlačiti pažnju, ali kralj ju je primijetio. Njegov pogled prešao je preko njezine iznošene haljine i umornog lica, zaustavivši se na njenim rukama. U njima je držala svežanj ljekovitog bilja, koje je putem skupila, stolisnik i kamilicu. Priđi bliže, ženo, rekao je kralj glasom naviklim na zapovjedanje, ali bez grubosti. Anica je oklijevajući prišla pognute glave. Što to nosiš, upitao je. Ljekovito bilje, vaše veličanstvo, promrmljala je. Za rane i za umirenje. U tom trenutku, jedan od vojnika koji je pokušavao popraviti kotač, glasno je opsovao, porezavši ruku na oštrom komadu drveta. Krv je potekla. Prije nego što je itko uspio reagirati, Anica je prišla vojniku, otrgnula komad platna sa svoje podsuknje, na njega stavila nekoliko listova stolisnika koje je zgnječila među prstima i vješto mu previla ranu. Ovo će zaustaviti krvarenje i spriječiti upalu, rekla je tiho. Kralj je sve promatrao u tišini. Bio je okružen liječnicima i učenim ljudima, ali nikada nije vidio takvu praktičnu vještinu i mirnoću u nevolji. Vidio je ženu koja nije paničarila, već je djelovala. Kako se zoveš? Upitao je. Anika, gospodaru. Odakle si, Aniče? Njezin glas je zadrhtao dok je odgovarala. Iz sela. Iza onih brega. Nemam više doma. U njenom glasu nije bilo samo sažaljenja, samo tiha konstatacija činjenice. Kralj Matija, umoran od dvorskih spletki i lažnih osmijeha, prepoznao je u njoj nešto iskreno. Nešto neslomljivo. Ti si vješta s biljem. Na mom dvoru u Kamengradu. Glavna travarka je ostarjela i treba joj pomoć. Poći ćeš s nama, imat ćeš krov nad glavom i hranu, to je moja zapovijed.
Anica je ostala bez riječi. Od odbačene žene do kraljevog dvora činilo se kao san. Put do Kamengrada bio je dug, a Aničin dolazak na dvor bio je poput ulaska u drugi svijet. Sjaj, bogatstvo i raskoš bili su zasljepljujući. Ali ispod pozlačene površine osjećala je hladne struje zavisti i spletki. Plemičke dame u svilenim haljinama gledale su je svisoka, šapućući o seljančici koju je kralj doveo iz blata. Posebno je otrovna bila grofica Jelena, daleka kraljeva rođakinja, žena koja je gajila nade da će postati nova kraljica. Anica je svoje dane provodila u malom vrtu unutar zidina dvorca, gdje je uzgajala ljekovito bilje. Njene ruke, navikle na zemlju, pronašle su utjehu u radu. Brinula se za bolesne u dvorcu, a njezini melemi i čajevi postali su poznati po svojoj djelotvornosti. Kralj Matija često bi je posjećivao u vrtu. U početku su to bili kratki formalni posjeti, pitao bi je o biljkama, o njenom radu, no uskoro su njihovi razgovori postali duži i osobniji. Govorio joj je o teretu krune, o samoći koju osjeća na vrhu, okružen ljudima koji od njega uvijek nešto žele. Anica ga je slušala. Nije mu laskala, nije tražila ništa za sebe. Govorila je jednostavno i iskreno. Pričala mu je o životu u selu, o ritmu prirode, o malim radostima i velikim tugama. U njoj je pronašao mir koji je odavno izgubio. Jedne večeri, dok su šetali vrtom pod zvijezdanim nebom, kralj je zastao. Anice, rekao je tiho, ovdje na dvoru svi me gledaju kao kralja. Vide krunu, moć, priliku za sebe. Ti jedina vidiš čovjeka. Vidiš Matiju. Nježno joj je uzeo ruku. Njegov dodir nije bio zahtjevan, već pun poštovanja i topline. Anica je osjetila kako joj se srce, za koje je mislila da je odavno umrlo, budi. Njihova bliskost nije promakla dvoru. Grofica Jelena širila je zlobne glasine, nazivajući Anicu vješticom koja je začarala kralja. Govorila je o njenoj prošlosti, o sramoti neplodnosti, pokušavajući je poniziti. Ali kralja to nije zanimalo. Što je više slušao spletke, to je više cijenio Aničinu čistu dušu. Jednog dana na dvor je stigao glasnik. Stjepan Jurić, Aničin bivši muž, čuo je nevjerojatne priče o ženi s dvora koja liječi biljem i koju kralj iznimno cijeni. Shvativši da je to njegova Anica, došao je moliti za oprost. Bio je primljen u dvoranu za audijencije. Kad je ugledao Anicu kako stoji pokraj kraljevog prijestolja, odjevena u jednostavnu, ali finu haljinu, dostojanstvena i mirna, ostao je zapanjen. Pao je na koljena. Anes, oprosti mi, jecao je. Pao sam budala, zaslijepljen ponosom i sramotom. Vrati mi se. Moja nova žena mi je rodila kćer, ali kuća je prazna bez tebe. Anica ga je gledala bez mržnje, samo s nekom dalekom tugom. Ustani, Stjepani. Ja ti opraštam, ali žena koju si otjerao više ne postoji. Ona je umrla onog jutra na prašnjavom putu. Ovdje sam pronašla svoj mir i svoju vrijednost. Ne u utrobi koja nosi dijete, već u rukama koje liječe i srcu koje sluša. Okrenula se kralju, a njen pogled bio je pun zahvalnosti i ljubavi. Stjepan je otišao poražen, shvativši da je odbacio blago koje nije znao cijeniti. Te večeri kralj Matija sazvao je cijeli dvor. Svi su očekivali važnu objavu o ratu ili novom porezu. Stao je pred njih držeći Anicu za ruku. Njegov glas je odjekivao dvoranom. Godinama ste me nagovarali da se ponovno oženim, da osiguram nasljednika. Nudili ste mi princeze i grofice. Ali ja sam svoju kraljicu već našao. Pogledao je Anicu, a u njegovim očima bio je cijeli svemir ljubavi i divljenja. Ova žena, Anica, koju su neki od vas prezirali zbog njenog porijekla i sudbine koju nije birala, ima više mudrosti, dobrote i snage u sebi nego cijeli ovaj dvor zajedno. Ona nije izabrana da mi rodi sina. Izabrana je da vlada uz mene kao moja savjetnica, moja družica, moja kraljica. Dvorom se prolomio šokirani žamor, ali ga je kraljev odlučan pogled utišao. Grofica Jelena problijedila je od bijesa, ali bila je nemoćna. Anica je stajala uz kralja, a suze su joj tiho klizile niz lice. Nisu to bile suze tuge ili sramote, bile su to suze iscijeljenja. Žena odbačena zbog onoga što nije mogla dati, sada je bila izabrana zbog svega onoga što jest. Njena druga prilika nije bila samo novi život, već spoznaja da njena vrijednost nikada nije ni ovisila o nasljedniku, već o duši koju je napokon netko vidio i zavolio. U zagrljaju kralja, pod teškim svodovima Kamengrada, Anica je napokon pronašla svoj dom. Kralj Aleksandar uzeo je Aničinu ruku, a njezin je dlan bio hladan poput riječnog kamena usred zime. Njegov stisak bio je čvrst sidro u oluji koja je upravo zahvatila dvor. Nije rekao više ni riječi. Samo ju je poveo kroz razdvojenu gomilu dvorjana, čiji su pogledi bili mješavina nevjerice, prijezira i pritajenog straha. Šapat je krenuo poput zmije koja gmiže po kamenom podu, tih ali otrovan. Čelova, obična vještica koja ga je začarala. Anica je čula fragmente, oštre poput krhotina stakla, ali je hodala uzdignute glave, crpeći snagu iz kraljeve odlučnosti.
Grofica Jelena, čije je lice postalo maska bijesa, pogledom je strijeljala kneza Bornu od Lajk, čovjeka poznatog po svojoj odanosti starim običajima i krvnim linijama. Taj pogled bio je jasan poziv na djelovanje, tihi sporazum sklopljen u trenu. Kada su napokon stigli u kraljevske odaje, teška hrastova vrata zatvorila su se za njima, prigušivši žamor dvora. Anica se naslonila na njih, a noge su joj napokon zaklecale. Aleksandre, što si učinio? Prošaptala je, a glas joj je drhtao. Okrenuo si cijelo kraljevstvo protiv sebe. Zbog mene. Kralj joj je prišao i nježno joj obuhvatio lice rukama. Njegove su oči, koje su pred dvorom gorile autoritetom, sada bile ispunjene samo beskrajnom nježnošću. Ne, Anice, otvorio sam kraljevstvu oči. Godinama su me tjerali da biram utrobu, a ne osobu. Da gledam rodoslovlja, a ne dušu. Ti nisi moja slabost, ti si moja najveća snaga. Oni to još ne vide, ali vidjet će. Poljubio ju je u čelo dugim, umirujućim poljupcem. Odmori si. Sutra počinje naša stvarna borba. Ali sna nije bilo. Anica je provela noć gledajući kroz prozor na mirnu rijeku Koranu, koja je tekla ispod Kamengrada, njezine tamne vode odražavale su zvijezdano nebo. Osjećala se poput te rijeke, na izgled mirna na površini, a ispod vrtlog strahova i sumnji. Je li ona doista dovoljno jaka da bude kraljica? U isto vrijeme, u drugom krilu dvorca, grofica Jelena nije gubila vrijeme. U svojoj raskošnoj sobi, uz pehar gustog crnog vina s Pelješca, sastala se s knezom Bornom i još nekoliko nezadovoljnih velikaša. Kralj je izgubio razum, siktala je, a njeni su prsti stezali srebrni pehar. Ta žena je sramota za krunu. Neplodna zemlja ne može dati ploda, a neplodna kraljica ne može dati nasljednika. To je zakon prirode i Boga. Narod će postati nemiran. Bez nasljednika kraljevstvo je ranjivo. Susjedi samo čekaju znak slabosti. Knez Borna, čovjek grubih crta lica i još grubljih ruku, klimnuo je glavom. Tradicija je ono što nas drži na okupu, grofice. Kralj je pljunuo na grobove svojih predaka. Moramo ga podsjetiti na njegovu dužnost. Moramo djelovati, ali mudro. Ne silom, već utjecajem. Proširit ćemo glas među pukom. Glas o prokletstvu koje jalova kraljica može donijeti. Suša, glad, bolest. Ljudi su praznovjerni. Sljedećeg jutra Anica je odlučila ne skrivati se. Odjenula je jednostavnu, ali dostojanstvenu haljinu boje vrijeska i unatoč kraljevom prijedlogu da ostanu u odajama, izašla je u dvorske vrtove. Znala je da je svaki njen korak promatran. Dvorske dame su se sklanjale s puta, prekidajući razgovore kad bi se približila, a njihovi pogledi bili su hladni i osuđujući. No Anica nije tražila njihovo društvo. Uputila se prema starom dijelu dvorca gdje je bio smješten kraljevski arhiv, mjesto koje su dvorjani izbjegavali. Tamo ju je dočekao sjedi arhivist, starac po imenu Lovro, koji ju je pogledao preko naočala s mješavinom znatiželje i nepovjerenja. Vaše veličanstvo? Promrmljao je, nesiguran kako da joj se obrati. Samo, Anica, molim vas, rekla je blagim glasom. Čula sam da čuvate zapise o povijesti našeg naroda. Ne samo o kraljevima i bitkama, već i o običnim ljudima. O ljekovitom bilju Slavonije, o tehnikama gradnje suhozida u Dalmaciji, o pjesmama koje pjevaju pastiri na Velebitu. Lovrine su se oči raširile od iznenađenja. Nitko od kraljevske obitelji desetljećima nije pokazao interes za njegov prašnjavi svijet. Proveo je s njom sate, pokazujući joj stare spise i karte. Anica je upijala svaku riječ. Njezina iskrena znatiželja i oštar postupno su topili starčevu suzdržanost. Vijest o njenom posjetu arhivu brzo se proširila dvorom, izazivajući zbunjenost. Očekivali su da će se baviti haljinama i nakitom, a ona je proučavala katastarske knjige i zapise o žetvama. Nekoliko dana kasnije, na sastanku kraljevskog vijeća, knez Borna je iskoristio priliku. Kralju, rekao je dubokim glasom, stižu loše vijesti iz Korduna. Proljetne kiše su bile slabe, a narod se boji suše i gladi. Šapuću da je to loš znak. Značajno je pogledao prema Anici, koja je sjedila uz kralja, tiha i pribrana. Dvoranom je prostrujao napeti muk. To je bio prvi otvoreni napad. Prije nego što je Aleksandar uspio odgovoriti, Anica je progovorila, a njezin glas, iako tih, odzvanjao je jasnoćom. Kneže Borna, strah naroda je opravdan, ali ne treba ga hraniti praznovjerjem, već rješenjima. Ustala je i prišla velikom stolu na kojem je bila karta kraljevstva. U arhivu sam pronašla zapise stare 100 godina. Govore o sličnoj suši u istom području. Vaši preci, kneže, tada su izgradili sustav kanala od rijeke Gline kako bi navodnili polja. Ti kanali su zapušteni, ali postoje. Umjesto da širimo paniku, mogli bismo okupiti ljude i obnoviti ih. Kraljevska riznica može pomoći, a ja ću prva dati svoj nakit za taj cilj. U vijećnici je nastao tajac. Grofica Jelena je zurila u nju otvorenih usta. Anica ih nije napala, nije se branila, ponudila je konkretno, mudro rješenje utemeljeno na znanju i povijesti njihove vlastite zemlje.
Pokazala je da joj je stalo do naroda, a ne do vlastitog položaja. Kralj Aleksandar gledao ju je s otvorenim ponosom. Njegova kraljica nije vladala porijeklom, već duhom. U tom trenutku, nekoliko mlađih velikaša, umornih od starih spletki, pogledalo je Anicu s novim poštovanjem. Borba je bila daleko od gotove, ali te je večeri, dok je zalazeće sunce bojalo nebo iznad kamen grada u nijanse zlata i grimiza, Anica osjetila da njezina druga prilika nije samo dar od kralja. Bila je to prilika koju je sama stvarala, riječ po riječ, djelo po djelo, dokazujući da vrijednost jedne kraljice i jedne žene nikada ne leži u onome što se od nje očekuje, već u onome što ona jest. Tišina koja je zavladala vijećnicom nije bila prazna. Bila je teška, ispunjena preispitivanjem i tihim čuđenjem. Grofica Jelena, čije je lice bilo blijeda maska poraza, prva je prekinula muk. Njezin je glas bio poput zvuka stakla koje puca, tanak i oštar. Prazne riječi jedne strankinje. Nudit ćete narodu blato i znoj dok se riznica prazni? Ovo je ludost. No, otrov njezinih riječi više nije imao istu snagu. Aničin prijedlog nije bio napad, već svjetionik. Kralj Aleksandar ustao je, a njegova visoka pojava dominirala je prostorijom. Njegov glas, za razliku od Jeleninog, bio je dubok i odzvanjao je autoritetom kamena od kojeg je Kamengrad sazdan. Grofice, dosta je. Kraljica je progovorila. Njezin prijedlog nije ludost, već spas. Kraljevska riznica će osigurati zlato potrebno za alat i plaće nadzornicima. Očekujem da svaka plemička kuća pridonese radnicima hranom i voljom. Tko se usprotivi kraljičinom planu, protivi se kruni. Pogledom je prešao preko lica velikaša, zadržavši se na Jeleninom tek sekundu duže nego na ostalima. Bila je to tiha prijetnja jasna svima. Sjednica je bila završena, dok su se velikaši razilazili, neki u tišini, drugi šapućući, skupina mlađih plemića, predvođena knezom Bornom od Lipovca, prišla je Anici. Borna, čovjek čije su ruke poznavale i mač i plug, duboko se naklonio. Vaše veličanstvo, moj otac mi je pričao priče o starim kanalima. Smatrao sam ih bajkama za laku noć. Vi ste u njima vidjeli budućnost. Moji ljudi i ja stojimo vam na raspolaganju. Anica mu je uputila zahvalan osmijeh, prvi iskreni osmijeh te večeri. Hvala vam, kneže. Trebat će nam svaka snažna ruka i svaka bistra glava. Te noći, u kraljevskim odajama, dok je vjetar nosio miris suhe zemlje kroz otvorene prozore, Aleksandar je prišao Anici s leđa i nježno joj položio ruke na ramena. Gledali su u tamu doline, gdje su rijetka svjetla seljačkih kuća treperila poput izgubljenih zvijezda. Danas nisi samo ponudila rješenje, rekao je tiho. Danas si im pokazala tko si. Ne kći nekog dalekog vojvode, ne moja žena, već Anica od Kamengrada. Njihova kraljica. Anica je naslonila glavu na njegove grudi, osjećajući snagu i sigurnost koje su joj toliko nedostajale. Bojala sam se, Aleksandre. Bojala sam se da će me ismijati, da će moj glas biti tek jeka u praznoj dvorani. On ju je okrenuo prema sebi, a njegove su oči sjale na mjesečini. Tvoj glas je danas bio glas razuma i nade. A takav glas i najglasnija buka spletki ne može zagušiti. Već sljedećeg jutra, dok je prva svjetlost tek lizala vrhove kamenih kula Kamengrada, dolinom gline odjeknuo je zvuk koji se nije čuo generacijama, udarci stotina krampova o suhu, okorjelu zemlju. Anica nije ostala u dvorcu. Odjevena u jednostavnu ali izdržljivu haljinu, s kosom spletenom u debelu pletenicu, jahala je uz kralja i kneza Bornu prema mjestu gdje su radovi započeli. Sa sobom je ponijela stare prašnjave mape koje je pronašla u dvorskoj knjižnici, iscrtane rukom Aleksandrova pradjeda. Narod ju je gledao sa smjesom nepovjerenja i znatiželje. Nisu bili navikli viđati kraljicu prekrivenu prašinom, kako se saginje nad kartama i razgovara sa starim seljacima o toku vode i vrstama zemlje. Grofica Jelena, iako javno ušutkana, nije mirovala. Njezin dvorac postao je gnijezdo nezadovoljstva. Širila je otrovne šapate kroz svoje sluge, a oni su ih prenosili na tržnicama i u krčmama. Strankinja vas tjera na težački rad dok ona sjedi u hladu, govorili su jedni. Troši vaše zlato na kopanje blata. Kad dođe zima neće biti novca za žito, sikali su drugi. Bogovi su poslali sušu da kazne kralja zbog braka s neplodnom ženom, a ona im se sada ruga kopajući po zemlji. Te su riječi, poput otrovnog korova, počele hvatati korijen u srcima umornih i očajnih ljudi. Nakon tjedan dana teškog rada pod nemilosrdnim suncem, moral je počeo padati. Dogodila se i nesreća. Odron zemlje zatrpao je dio tek pročišćenog kanala. Nitko nije stradao, ali posao je bio unazađen za nekoliko dana. Među radnicima se proširio žamor da je to loš znak, da je zemlja ljuta. Anica je osjetila promjenu. Vidjela ju je u izbjegavanju pogleda, u tišini koja bi nastala kad bi im se približila. Jedne večeri knez Borna ju je potražio u njezinom šatoru, postavljenom nedaleko od glavnog gradilišta.
Kraljice, rekao je bez okolišanja, Jelenin otrov djeluje. Ljudi su iscrpljeni i gube vjeru. Pričaju da je ovo uzaludan posao, da prkosite volji viših sila. Anica je podigla pogled s mape koju je proučavala. U očima joj nije bilo straha, već odlučnosti. Onda im moramo pokazati da naša volja za preživljavanjem, jača je od bilo koje kletve. Hvala vam što ste me upozorili, kneže. Znam što mi je činiti. Sljedećeg dana nije jahala na konju. Došla je pješice, noseći 2 velika vrča svježe vode. Prišla je skupini radnika koji su sjedili u oskudnom hladu jednog starog hrasta. Bili su to ljudi grubih, ispucalih ruku i lica izbrazdanih brigom. Kad su je vidjeli, nelagodno su se promeškoljili, spremajući se ustati. Sjedite, molim vas, rekla je blagim glasom. Donijela sam vam vode i ja sam žedna. Sjela je među njih na golu zemlju i natočila vodu u drvenu čašu, prvo je ponudivši najstarijem čovjeku u skupini. On ju je zapanjeno pogledao, a zatim prihvatio drhtavim rukama. Anica je sjela s njima i podijelila komad kruha i sira koji im je ponijela. Nije govorila o poslu, o kanalima, o nadi. Pitala ih je za njihove obitelji, za imena njihove djece, za sela iz kojih dolaze. Slušala je njihove priče o prošlim žetvama, o strahovima za budućnost. Jedan od njih, mladić po imenu Stjepan, hrabro je progovorio. Velečasni kaže da je ovo Božja kazna, vaše veličanstvo, da se zemlja ne smije siliti da daje ono što ne želi. Anica ga je pogledala s razumijevanjem. Stjepane, je li kazna kad otac uči sina kako da popravi krov koji prokišnjava? Je li grijeh kad majka šije poderanu odjeću da joj se dijete ne smrzne? Naši preci su izgradili ove kanale. Nisu se borili protiv volje bogova, već su radili s onim što su imali, rijekom, zemljom i vlastitim rukama. Mi ne silimo zemlju, mi je liječimo. Pomažemo joj da ponovno diše, da pije, baš kao što ja sada vama dajem vodu. Njezine riječi, jednostavne i iskrene, imale su veću težinu od kraljevskih proglasa. Tog popodneva Anica nije samo sjedila. Uzela je lopatu, njezini su pokreti bili nespretni u početku, ali je ustrajala, radeći rame uz rame s ostalima, osjećajući kako joj znoj natapa haljinu i kako joj dlanovi postaju hrapavi. Kralj Aleksandar, koji je promatrao izdaleka s knezom Bornom, osjetio je val ponosa koji mu je stegnuo grlo. Njegova kraljica nije zapovjedala, ona je inspirirala. Vijest o kraljici koja kopa proširila se brže od jeleninih laži. Uskoro su i drugi plemići, vidjevši Bornin primjer i osjetivši promjenu vjetra, počeli slati ne samo radnike, već i sami dolaziti na radilište. Projekt je postao više od obnove kanala. Postao je simbol ujedinjenja i zajedničke borbe. Jelena je shvatila da gubi. Njezini šapati postali su preslabi. Odlučila se na drastičniji korak. Preko jednog od svojih doušnika potplatila je nadzornika po imenu Vuksan, čovjeka pohlepnog i slabog karaktera. Zadatak mu je bio jednostavan. Sabotirati glavnu branu na početku sustava kanala, onu koja je trebala preusmjeriti dio vode iz gline. Plan je bio da brana popusti taman toliko da stvori bujicu koja će uništiti tjedne rada i ubiti svaku nadu. Vuksan je čekao noć bez mjeseca. Dok je logor spavao, iskruljao se prema brani, noseći teški malj. Konstrukcija je bila gotovo dovršena. Drvene grede i nasipi zemlje činili su se čvrstima. Njegov zadatak bio je oslabiti ključni potporanj, skriven ispod razine vode. No nije znao da ga netko promatra. Bio je to onaj mladić Stjepan. Kraljičine riječi ostavile su na njega dubok dojam i osjećao je neku vrstu zaštitničke odanosti prema njoj i projektu. Primijetio je Vuksana kako se sumnjivo ponaša posljednjih dana i odlučio ga je pratiti. Kad je vidio malj, srce mu je stalo. Nije bio ratnik, ali je bio hrabar. Dok se Vuksan spremao zadati prvi udarac, Stjepan je kriknuo iz sveg glasa. Izdaja! Izdajica na brani! Krik je probudio logor. Knez Borna i njegovi ljudi prvi su stigli, baklje su rasparale tamu, Vuksan je bio uhvaćen na djelu. Pritisnut mačem pod grlom, brzo je sve priznao, imenujući groficu Jelenu kao nalogodavca. Sljedećeg jutra, dok je sunce izlazilo, kralj Aleksandar jahao je natrag u Kamengrad, a ispred njega su vodili svezanog Vuksana. Upao je u Jelenine odaje bez najave. Zatekao ju je kako mirno pije čaj kao da se ništa nije dogodilo, kad je vidjela kraljev gnjevni izraz lica i čula Vuksanovo priznanje, njezina fasada se raspala. Učinila sam to za kraljevstvo, frisnula je. Da te se riješim, ti si kuga na ovoj zemlji, neplodna strankinjo. Anica, koja je stajala tik iza Aleksandra, istupila je naprijed. Njezin je glas bio miran, ali je sjekao zrak poput leda. Plodnost se ne mjeri samo djecom koja izlaze iz utrobe Jelena. Mjeri se i žitom koje raste iz zemlje, nadom koja se rađa u srcima ljudi. Vi ste u svojoj mržnji postali neplodni. Vaša duša je suha i ispucala poput zemlje koju ste htjeli uništiti. Aleksandar je donio presudu. Nije ju pogubio. To bi od nje stvorilo mučenicu. Umjesto toga, oduzeo joj je sve titule, posjede i bogatstvo,
te je protjerao u zabačeni samostan na najudaljenijoj granici kraljevstva, da ostatak života provede u tišini i kajanju. Aktil? Njezina moć bila je slomljena, a njezino ime postalo je sinonim za izdaju. Tjednima kasnije došao je taj dan. Svi su se okupili. Seljaci, plemići, vojnici, kralj i kraljica. Stajali su duž suhog korita glavnog kanala. Na znak kralja Aleksandra, ljudi su uklonili posljednju prepreku na brani. Nastupila je sekunda tišine, a onda se začuo zvuk. Prvo tihi žubor, zatim sve glasnije klokotanje. Voda iz rijeke Gline, bistra i životvorna, potekla je u kanal. Krenula je polako, natapajući suhu zemlju, pretvarajući sivu prašinu u tamno, plodno blato. Ljudi su klicali, neki su plakali od sreće. Djeca su trčala uz rub kanala, prateći vodu na njezinom putu prema poljima. Anica je stajala pokraj Aleksandra, a suze su joj tekle niz lice. Nisu to bile suze tuge ili straha, već suze ispunjenja. Gledala je vodu kako teče, a u njoj je vidjela više od spasa od suše. Vidjela je svoju drugu priliku kako teče, kako natapa zemlju i pušta korijene. Te večeri na proslavi u Kamengradu knez Borna je podigao pehar. Pijmo za kraljicu Anicu. Ne samo kraljicu Kamengrada, već kraljicu rijeke i majku naših polja. Svi su ustali i gromoglasno nazdravili. Anica je znala da borba nije gotova. Uvijek će biti onih koji će je gledati s prijezirom. Ali sada je imala nešto jače od porijekla i krune. Imala je poštovanje i ljubav naroda, iskovane u znoju, prašini i zajedničkom cilju. Dok je stajala na balkonu s Aleksandrom, gledajući dolinu okupanu mjesečinom, u kojoj su se sada nazirale tamne, vlažne brazde novih kanala, shvatila je potpunu istinu. Nije bila odbačena zbog neplodnosti. Bila je samo preusmjerena na drugu vrstu plodnosti, onu koja ne hrani jednu obitelj, već cijelo kraljevstvo. Njezina druga prilika nije bila dar. Bila je rijeka koju je sama usmjerila, kap po kap, dijelo po dijelo, dokazujući da vrijednost jedne kraljice i jedne žene nikada ne leži u onome što joj je oduzeto, već u onome što ona odabere dati. A ona je svojoj zemlji i svom narodu dala život. Aleksandar je stajao tiho pokraj nje. Njegova prisutnost bila je sidro u oluji emocija koja je bjesnila u Anici. Njegova ruka, hrapava od rada i alata, lebdjela je na milimetar od njezinih leđa, ne usuđujući se dotaknuti je pred očima dvora, ali nudeći tihu nepokolebljivu podršku. Uspjeli ste, vaše veličanstvo, promrmljao je, glasom jedva čujnim iznad žamora slavljenika. Njegove riječi nisu bile laskanje dvorjanina, već konstatacija inženjera, čovjeka koji je mjerio uspjeh u metrima iskopanog kanala i kubicima vode koja je potekla. Uspjeli smo, Aleksandre, ispravila ga je tiho, okrećući glavu prema njemu. Mjesečina je srebrila oštre crte njegova lica, umor urezan oko očiju koje su sada sjale ponosom. U tim očima nije vidjela arhitekta kraljičine rijeke, vidjela je suputnika na trnovitom putu, jedinog koji je razumio da svaki metar kanala nije bio samo pomak zemlje, već i pomak njezine duše. Narod vas slavi, nastavio je, pogledom prešavši preko veselih lica u dvorištu. Čak i knez Borna. Njegov glas je najglasniji. Borna je pragmatičan čovjek, odvrati Anica, a u glasu joj se osjetila nota opreza. Slavi rijeku koja će napuniti njegovu riznicu i ojačati vojsku. Moje ime na peharu je samo prigodna glazura na torti. Nije bila cinična, samo realna. Godine provedene u sjeni tuđih odluka naučile su je čitati ljude iza njihovih riječi. Borna joj je bio saveznik iz nužde, sada saveznik iz koristi. Njegova odanost trajat će dok god rijeka teče i donosi plodove. Ali postojali su i drugi pogledi u gomili. Pogledi tvrdi poput kamena iz kojeg je grad bio sazdan. Knez Ratimir, starješina vijeća, sa svojom prosjedom bradom i očima poput sitnih komadića leda, nazdravio je s osmijehom koji nije dosezao te oči. Njegova supruga, kneginja Jelena, čije je lice bilo zaleđena maska prezira, jedva je podigla pehar. Oni su bili predstavnici starog Kamengrada, svijeta u kojem je ženina vrijednost bila mjerena isključivo brojem sinova koje je mogla roditi. Za njih Anica nije bila majka polja, već i dalje jalova kraljica koja se igrala muških poslova. Ne slušajte njihove misli, veličanstvo, reče Aleksandar kao da joj je pročitao strahove. Slušajte ovo. Zastao je, a do njih je dopro smijeh djece koja su se igrala oko nove fontane u središtu dvorišta, prskajući se vodom koja je prije samo nekoliko mjeseci bila dragocjenija od zlata. Taj zvuk, čist i zvonak, bio je jači od svih Ratimirovih ledenih pogleda. Anica je kimnula, a tanki osmijeh joj je zatitrao na usnama. Upravu si. Idemo dolje. Večeras ne želim biti kraljica na balkonu. Želim biti među njima. Silazak među narod bio je poput uranjanja u toplu vodu. Ljudi su se razmicali s poštovanjem, ali bez straha. Nudili su joj pečeno meso, vino iz svojih najboljih bačvi. Pokazivali joj žuljevite ruke koje su kopale uz nju i Aleksandra.
Jedna starica, lica izbrazdanog poput suhe zemlje kakva je donedavno bila posvuda, uhvatila ju je za ruku. Bog vas blagoslovio, kraljice naša, prošaptala je krezubim ustima. Vratili ste nam život. Moj unuk više ne pije ustajalu vodu iz bunara. Anica joj je stisnula ruku, osjećajući kako je suze peku u očima. Ovo je bila njezina krunidba. Ne ona u hladnoj katedrali, s teškom krunom na glavi i još težim teretom očekivanja. Ovo ovdje, u prašini i mirisu pečenja, bila je stvarna potvrda njezine vladavine. Kasnije te večeri, kad se slavlje stišalo i kad su se posljednje baklje ugasile, Anica se povukla u svoje odaje. Ali san joj nije dolazio na oči. Mjesečina je kroz visoki prozor iscrtavala srebrni pravokutnik na kamenom podu. Prišla je prozoru i naslonila čelo na hladno staklo. Dolina je disala novim životom. Tamne linije kanala bile su poput žila na tijelu zemlje, a ona je osjećala puls te zemlje kao svoj vlastiti. Lagano kucanje na vratima prekinulo je tišinu. Znala je tko je to prije nego što je i progovorila. Uđi. Aleksandar je ušao tiho, zatvorivši teška hrastova vrata za sobom. U ruci je nosio smotuljak pergamenta. Nije nosio svečanu odjeću s proslave, već svoju uobičajenu radnu košulju i hlače. U njemu nije bilo ničeg dvorskog, ničeg lažnog. Bio je stvaran poput zemlje i vode. Nisam vas htio buditi, veličanstvo, rekao je. Ali mislio sam da biste ovo htjeli vidjeti. Prišao je stolu i raširio pergament. Bila je to detaljna karta doline, ali ne onakva kakva je sada bila. Na njoj su bile ucrtane nove linije, novi, manji kanali koji su se granali od glavne rijeke, sežući do najudaljenijih zaselaka. Planovi za vodenice, za sustave navodnjavanja koji će omogućiti i drugu žetvu, bio je to nacrt budućnosti. Razmišljao sam, počeo je prstom prelazeći preko jedne od linija. Sada kad imamo glavnu arteriju, možemo oživjeti cijeli organizam. Ne samo polja u blizini grada. Možemo pretvoriti Kamengrad u najbogatije kraljevstvo, u žitnicu koja će hraniti i susjede. Anica je gledala u kartu, ali je vidjela njegovo lice, njegov zanos. Vidjela je strast čovjeka koji ne gradi samo kanale, već gradi snove. Tuže, ambiciozno, prošaptala je. Vi ste nas naučili da budemo ambiciozni, odgovorio je, podižući pogled s karte prema njoj. Sada, u tišini njezinih odaja nestalo je formalnosti. Bili su samo Anica i Aleksandar, žena i muškarac koji su zajedno pomaknuli planinu ili barem preusmjerili rijeku. Pokazali ste nam da je nemoguće samo riječ za ono što još nismo pokušali. Stajali su tako, jedno nasuprot drugom, a prostor između njih pucketao je od neizrečenih osjećaja, od mjeseci provedenih rame uz rame pod žarkim suncem, od zajedničkih frustracija i konačne zajedničke pobjede. Anica je znala da prelazi opasnu granicu, ali nije mogla odoljeti. Ispružila je ruku i vršcima prstiju dotaknula njegovu. Njegova koža bila je topla i gruba, nije se povukao. Umjesto toga njegova se ruka okrenula i nježno obuhvatila njezinu. Bio je to dodir koji je govorio više od 1000 riječi. Govorio je o partnerstvu, o povjerenju, o nečemu dubljem što se rodilo u blatu i prašini. Hvala ti, Aleksandre, rekla je, a glas joj je bio jedva čujan. Za sve. Uvijek, Anice, odgovorio je, prvi put se usudivši izgovoriti njezino ime bez titule. Njegov palac je prešao preko njezinih zglobova, šaljući trnce uz njezinu ruku. U tom trenutku Anica je shvatila da njezina druga prilika nije bila samo u spašavanju kraljevstva. Bila je i u ovome. U mogućnosti da osjeti nešto što je mislila da je za nju zauvijek izgubljeno. Mogućnost da je netko vidi ne kao krunu, ne kao jalovu maternicu, već kao ženu, ali zidovi dvorca imali su uši, a stijene su imale oči. U mračnom hodniku, nedaleko od kraljičinih odaja, stajao je knez Ratimir. Nije otišao na počinak. Čekao je, promatrao. Vidio je Aleksandra kako ulazi u kraljičine odaje. I vidio je da još nije izašao. Na njegovom licu zatitrao je zloban, pobjedonosni osmijeh. Voda je možda donijela život poljima, ali mogla bi donijeti i bujicu koja će potopiti ovu drsku kraljicu. Imao je svoje oružje. Nije mu trebao mač. Trebala mu je samo glasina, sjeme sumnje posađeno u pravo uho u pravo vrijeme, a on je bio vrstan vrtlar takvih vrtova. Dani koji su uslijedili bili su poput sna. Polja su zaista počela zelenjeti, a prve klice pšenice probijale su se kroz vlažnu zemlju. Anica je, zajedno s Aleksandrom i Bornom, nadgledala početak radova na sekundarnim kanalima. Radila je s narodom, jela s njima, slušala njihove priče, osjećala se življem no ikad. Njezini sastanci s Aleksandrom postali su češći. Pod krinkom planiranja sustava navodnjavanja provodili su sate zajedno u knjižnici, nagnuti nad kartama. Ali njihovi razgovori često bi skrenuli s tema protoka vode i nagiba terena. Govorili su o zvijezdama, o poeziji, o svojim snovima. Anica je saznala da je Aleksandar sin manjeg plemića iz daleke provincije, da je studirao mehaniku i arhitekturu u velikim gradovima na jugu i da se vratio jer je želio svoje znanje iskoristiti da pomogne svom narodu. On je u njoj vidio ne samo vladaricu, već i oštar
Ženu koja je razumjela strategiju i logistiku bolje od većine njezinih generala. Jedne večeri, dok su sjedili u knjižnici osvjetljenoj samo jednom svijećom, Aleksandar joj je pokazao skicu malene naprave, vodenog kotača koji bi mogao pokretati mlin. Zamislite vaše... Anice, ispravio se. Nećemo više ovisiti o snazi ljudi i životinja. Možemo imati mlinove koji rade dan i noć. Možemo imati pilane kovačnice. Voda nam ne donosi samo hranu. Donosi nam industriju, snagu. Njegov entuzijazam bio je zarazan. Ali dok je govorio, njezine su oči bile uprte u njegovu ruku koja je držala ugljen. U snagu tih prstiju, u inteligenciju koja je stajala iza svakog pokreta. Ne razmišljajući, prekrila je njegovu ruku svojom. Ugljen je ispao i otkotrljao se po stolu. Aleksandar je ušutio. Podigao je pogled, a njegove tamne oči su je proučavale u treperavom svjetlu svijeće. Ovo je opasno, prošaptao je. Znam, odgovorila je. Ja sam samo graditelj. Vi ste kraljica. Ti si čovjek koji je spasio moje kraljevstvo. I mene. Polako, kao da se boji da će je prestrašiti, nagnuo se prema njoj. Njegov dah mirisao je na vino i prašinu s knjiga. Anica je zatvorila oči. Čekala je. Njegove usne bile su mekše nego što je zamišljala, a poljubac je bio nježan, gotovo bojažljiv. Ali onda, kao da je brana popustila, poljubac se produbio, postao je gladan, pun mjeseci potiskivane čežnje. Njezine ruke su se obavile oko njegovog vrata, prstima se zapličući u njegovu kosu. U tom poljupcu nije bilo kraljice i graditelja. Bilo je samo dvoje ljudi koji su pronašli utočište jedno u drugome. U isto vrijeme, u drugom dijelu dvorca, knez Ratimir je držao sastanak. U njegovim odajama okupilo se nekoliko plemića sličnog kova, onih koji su smatrali da Aničina vladavina narušava prirodni poredak. Među njima je bio i velečasni Teodor, glavar svećenstva, čovjek čije je lice bilo usko i asketsko, ali čije su oči gorjele od fanatičnog žara. Ono što naša kraljica radi je protiv volje bogova, grmio je Teodor. Bogovi su nam dali sušu da nas kazne za naše grijehe, a ona? Ona je pljunula na njihovu kaznu i na silu otela vodu planini. To je blasfemija! Ta rijeka nije blagoslov, to je prokletstvo koje će se tek pokazati. Ljudi je vole, Teodore, rekao je jedan od mlađih plemića knez Vlatko. Vide hranu na svojim stolovima. Ne vide blasfemiju. Ljudi su stado ovaca, odbrušio je Ratimir. Slijede onoga tko im da sjeno. Ali pastir mora biti snažan muškarac plemenite krvi, a ne ona, jalova žena koja se okružila pučanima i zanatlijama. Čuli ste glasine, provodi više vremena s onim svojim inženjerom nego sa vijećem. Noći provode zajedno ne planirajući. Pitam vas, što oni to planiraju u mraku? Posijao je otrov. Mogao je vidjeti kako djeluje na licima okupljenih. Sumnja, gađenje, strah. A što predlažete, Ratimire? Cupitao je Vlatko. Ratimir se zlokobno nasmiješio. Strpljenje. Rijeka daje, ali rijeka i uzima. Pričekat ćemo da se pokaže njezino pravo prokleto lice. A onda kad narod bude u strahu, mi ćemo im ponuditi pravog vođu. Nekoga tko poštuje tradiciju i bogove. Njegov pogled je pao na kneza Bornu, koji nije bio prisutan, ali čija je sjena lebdjela nad svima njima. Borna je bio ključ. Ako uspiju njega okrenuti protiv Anice, njezina vladavina je gotova. Prva nesreća dogodila se 2 tjedna kasnije. Jaka iznenadna oluja prolomila se iznad planina. Voda u rijeci je nadošla, brza i mutna. Na jednom od novih gradilišta, gdje su produbljivali korito, došlo je do odrona zemlje. 2 radnika su poginula, zatrpani pod vlažnom ilovačom. Vijest je prohujala Kamengradom poput olujnog vjetra. Anica i Aleksandar odmah su otišli na mjesto nesreće. Anica je osobno razgovarala s obiteljima poginulih, obećavajući im pomoć i podršku krune. Njezina tuga bila je iskrena, ali dok je stajala tamo, gledajući u blatnu vodu, osjetila je prve sumnje kako joj grizu srce. Je li Teodor bio u pravu? Jesu li se poigrali sa silama koje ne razumiju? Aleksandar je stajao pokraj nje, lice mu je bilo siva maska. Ja sam kriv, rekao je tiho. Nisam predvidio mogućnost odrona. Trebao sam bolje osigurati nasipe. To je bila nesreća, Aleksandre, rekla je Anica, pokušavajući ga utješiti, iako je i sama osjećala teret krivnje. Nisi mogao znati da će oluja biti tako jaka, ali Ratimir i njegovi ljudi nisu čekali. Velečasni Teodor je već sljedećeg dana održao vatrenu propovijed. Rekao sam vam, rijeka traži krvavu žrtvu. Ovo je samo početak. Kraljičina oholost navučit će gnjev bogova na sve nas. Ljudi su počeli šaputati. Strah je poput korova počeo rasti u sjenama blagostanja. Nekoliko dana kasnije, u jednom selu nizvodno, stoka koja je pila vodu iz rijeke se razboljela. Nekoliko grla je uginulo. Veterinar je rekao da se radi o nekoj bolesti, ali glasine su bile brže i jače. Govorilo se da je voda zatrovana ukleta. Anica je osjećala kako joj tlo izmiče pod nogama. Poštovanje koje je tako teško stekla počelo se topiti, zamijenjeno sumnjom i strahom. Knez Borna je zatražio hitan sastanak vijeća.
Narod je nemiran, veličanstvo, rekao je Borna, glasom lišenim topline koju je pokazivao na proslavi. Ove nesreće loš su znak. Ljudi govore o prokletstvu. To su gluposti i praznovjerje koje širi Teodor. Odbrusila je Anica glasnija nego što je namjeravala. Možda, reče Ratimir gladeći bradu. Ali strah naroda je stvaran, a njihova vjera je u bogove, ne u kanale i vodenice. Možda bismo trebali zaustaviti radove, dok ne umilostivimo bogove. Dok ne vidimo je li ova rijeka zaista blagoslov. Anica je pogledala lica oko stola. Vidjela je neodlučnost, strah. Čak je i Borna izgledao zabrinuto. Shvatila je da je gotovo sama. Jedina osoba čiju je nepokolebljivu podršku imala bio je Aleksandar, ali njegovo prisustvo na vijeću samo bi dolilo ulje na vatru Ratimirovih glasina. Nećemo zaustaviti radove, rekla je odlučno, pokušavajući zvučati sigurnije nego što se osjećala. Ovo su izolirani incidenti. Nećemo dopustiti da nas strah vrati u sušu i glad. Ali njezine riječi su odzvanjale šuplje u sobi punoj sumnje. Te večeri osjećala se poraženijom nego ikad. Povukla se u knjižnicu, tražeći utjehu u tišini i mirisu starih knjiga. Aleksandar ju je tamo pronašao. Ne odustajte, rekao je prišavši joj. To je ono što oni žele. Možda su u pravu, prošaptala je, naslonivši glavu na njegove grudi kad ju je privukao u zagrljaj. Možda sam bila ohola. Možda sam se igrala nečega što je preveliko za mene. Gluposti, rekao je čvrsto. Ti si najhrabrija osoba koju poznajem. Odron je bio tragičan, ali događa se. A bolesna stoka. Moramo otkriti uzrok. Ne smijemo se predati praznovjerju. Uzeo je njezino lice u svoje ruke. Borit ćemo se protiv ovoga. Zajedno. Njegova snaga joj je dala snagu. Ali dok su stajali zagrljeni u polumraku, nisu znali da ih netko promatra. Kneginja Jelena, Ratimirova supruga, stajala je skrivena iza police s knjigama. Došla je potražiti muža, ali je pronašla nešto mnogo bolje. Dokaz. Neoboriv dokaz onoga o čemu je cijeli dvor šaputao. Na njezinom licu se pojavio isti onaj zloban osmijeh kao i na licu njezina muža. Sada su imali sve što im je trebalo. Sljedećih dana situacija se pogoršala. Anica i Aleksandar su otišli u selo gdje se stoka razboljela. Aleksandar je uzeo uzorke vode i zemlje. Pregledavao je korito rijeke. Otkrio je da se uzvodno, blizu jednog manjeg pritoka, nalazi nalazište čudne, zelenkaste rude. Nagađao je da su obilne kiše isprale minerale iz te rude u vodu, što je moglo uzrokovati bolest kod životinja. Bilo je to logično znanstveno objašnjenje. Ali kako objasniti znanost ljudima koji su odgajani na pričama o vodenim vilama i riječnim duhovima? Dok su oni tražili odgovore, Ratimir je djelovao. Organizirao je spontano okupljanje naroda ispred katedrale. Velečasni Teodor je održao još jednu propovijed, ovaj put još žešću, govorio je o Sodomi i Gomori, o kazni koja stiže grešnike, a onda je kao slučajno spomenuo nemoral koji se uvukao i u najviše krugove, u samu kraljevsku palaču. A onda je udarac došao s mjesta s kojeg ga je Anica najmanje očekivala. Knez Borna je zatražio privatnu audijenciju, došao je u njezine odaje sam, bez pratnje. Lice mu je bilo poput kamene maske. Veličanstvo, počeo je bez uvoda. Situacija je postala neodrživa. Narod je na rubu pobune. Plemići su podijeljeni. Morate nešto poduzeti, pokušavam Borna. Aleksandar je pronašao mogući uzrok bolesti stoke. Radi se o prirodnom, nije važno što je uzrok. Prekinuo ju je grubo. Važno je ono u što ljudi vjeruju. A oni vjeruju da je rijeka prokleta i da ste vi izgubili naklonost bogova. I da ste izgubili i vlastiti moral. Anica se sledila. Što time želite reći? Borna je duboko uzahnuo. Govori se o vama i inženjeru Aleksandru. Govori se da je on više od vašeg savjetnika. Kneginja Jelena se kune da vas je vidjela u nedoličnoj situaciji. Aničino lice je problijedilo. Zidovi su se zaista zatvarali oko nje. To su laži! To je Ratimirova spletka! Jeli? Upitao je Borna, a njegove su je oči prodirale. Anice, gledajte me u oči i recite mi da u tim glasinama nema ni trunke istine. Nije mogla. Nije mogla lagati čovjeku koji je, unatoč svemu, bio njezin glavni oslonac. Šutjela je, a njezina šutnja bila je glasnija od bilo kakvog priznanja. Borna je sklopio oči na trenutak, a kad ih je otvorio, u njima je bilo razočaranje i hladna odlučnost. Shvaćam. Učinili ste veliku stvar za Kamengrad, ali ugrozili ste sve svojim nepromišljenim ponašanjem. Kraljica si ne može dopustiti takvu slabost. Dali ste Ratimiru oružje kojim će vas uništiti. I mene s vama. Borna, molim vas. Postoji samo jedan način da se ovo riješi, prekinuo ju je. Inženjer Aleksandar mora otići. Odmah. Protjerajte ga iz Kamengrada. Javno. Neka to bude znak da se kajete i da odbacujete sve što on predstavlja. Možda time možemo smiriti narod i oduzeti Ratimiru vjetar iz jedara. Anica je osjećala kako joj se srce lomi.
Protjerati Aleksandra? Čovjeka koji joj je vratio vjeru u sebe. Jedinu osobu kojoj je vjerovala, to je bilo kao da od nje traži da si odsjeće ruku. Ne mogu to učiniti, prošaptala je. Onda birate njega umjesto krune. Upitao je Borna hladno. Umjesto Kamengrada? Mislio sam da ste mudriji. Ako ga ne otjerate vi, učinit će to vijeće. Ili bijesna gomila, Ratimir će se pobrinuti za to. U tom slučaju on neće samo otići. Biće optužen za izdaju, za zavođenje kraljice, za vještičarenje. Ubit će ga Anice, a vi ćete bespomoćno gledati s trona koji više neće biti vaš. Njegove riječi bile su poput ledenih noževa. Stavio ju je pred nemogući izbor. Njezina sreća, njezina ljubav ili Aleksandrov život. Nije bilo izbora zapravo. Te noći pozvala je Aleksandra u svoje odaje posljednji put. Znala je što mora učiniti, ali bol je bila gotovo fizička. Kad je ušao, nasmiješen noseći nove skice za akvadukt, srce joj se steglo. Aleksandre, počela je, a glas joj je pukao. Njegov osmijeh je nestao kad je vidio njezino lice. Što se dogodilo? Ispričala mu je sve. O Borninom ultimatumu, o Jeleninoj izdaji, o prijetnji koja se nadvila nad njim. Plakala je dok je govorila, prvi put pred njim. On ju je slušao mirno, a lice mu je postajalo sve tvrđe. Kad je završila, privukao ju je u zagrljaj i držao je čvrsto, dugo. Učinit ću kako kažete, rekao je napokon, glasom hrapavim od potisnute boli. Otići ću, mrzim ih zbog ovoga, jecala je u njegova prsa. Mrzim što su nas na ovo natjerali. Ne, rekao je, odmaknuvši je i gledajući je u oči. Njegove su bile pune tuge, ali i odlučnosti. Ne mrzite ih. Pobijedite ih. Ne dopustite da unište ono što smo započeli. Dokažite im da su u krivu. Dovršite kanale. Izgradite mlinove. Učinite Kamengrad snažnim. To će biti vaša osveta. I moja pobjeda, kako ću bez tebe? Možete vi to, rekao je s potpunim uvjerenjem. Sve znanje koje vam treba je ovdje. Kucnuo ju je prstom po čelu. A svi planovi su na kartama. Ja sam vam bio samo alat. Vi ste arhitekt. Prije zore, dok je Kamengrad još spavao, mali konvoj je u tišini napustio dvorac. Aleksandar je jahao na čelu ne osvrćući se. Anica je stajala na prozoru, gledajući ga kako odlazi, a svaki topot kopita bio je udarac u njezino srce. Osjećala se prazno, slomljeno. Njezina druga prilika, ona osobna, upravo je odjahala u mrak. Ostala joj je samo ona druga, veća, teža. Ostalo joj je kraljevstvo. Sljedećeg dana Anica je sazvala vijeće. Ušla je u dvoranu uspravna, lica mirnog i hladnog poput zimske zore. Na sebi je nosila tamnu haljinu, bez ikakvog nakita. Izgledala je poput ratnice koja se sprema za bitku. Kao što ste mogli primijetiti, započela je, a njezin glas je odzvanjao dvoranom, jasan i čvrst. Inženjer Aleksandar je napustio Kamengrad. Njegov rad ovdje je završen. Ratimir i njegovi saveznici izmijenili su pobjedonosne poglede. Mislili su da su je slomili. Međutim, nastavila je, a njezine su se oči susrele s Ratimirovim. Njegov odlazak ne znači kraj našeg projekta. Naprotiv, radovi će se nastaviti, i to ubrzanim tempom. Ja ću osobno preuzeti nadzor nad svakim aspektom izgradnje. U dvorani je nastao žamor. Žena da nadgleda takav projekt. To je bilo nečuveno. Nadalje, nastavila je, utišavši ih pogledom, što se tiče prokletstva koje navodno prati rijeku. Istraga je pokazala da je bolest stoke uzrokovana mineralima ispranim iz nalazišta zelene rude u planinama. Naređujem da se tok pritoka koji prolazi tim područjem preusmjeri. Također, naređujem da se obiteljima poginulih radnika isplati trostruka odšteta iz kraljevske riznice, a njihova djeca će dobiti kraljevsku stipendiju za školovanje. Naše blagostanje ne smije biti izgrađeno na patnji. Njezine riječi su bile precizne, njezine odluke brze i odlučne. Čak je i Borna bio impresioniran. Ratimir je s druge strane shvatio da je podcijenio. Mislio je da će, uklonivši Aleksandra, uništiti nju. Ali umjesto toga, kao da je uklonio jedinu stvar koja ju je činila ranjivom. Pred njima više nije stajala zaljubljena žena, već samo i isključivo kraljica. U tjednima koji su uslijedili, Anica se bacila na posao s fanatičnom energijom. Radila je od zore do mraka. Proučavala je Aleksandrove nacrte dok ih nije znala napamet. Nadgledala je radnike, rješavala logističke probleme, pregovarala s vlasnicima zemljišta. Njezina tuga je bila golema, ali pretvorila ju je u gorivo. Svaki novi metar kanala bio je čin prkosa. Svaka nova vodenica bila je spomenik njezinoj i Aleksandrovoj viziji. Narod je to vidio. Vidjeli su svoju kraljicu, blatnjavu do koljena kako radi uz njih. Vidjeli su da njezine odluke donose rezultate. Preusmjeravanjem pritoka, bolest stoke je prestala. Velikodušna odšteta obiteljima stradalih vratila joj je dio njihove naklonosti. Polako, ali sigurno, strah se počeo povlačiti pred opipljivim dokazima napretka. Ratimir je bio bijesan. Njegov plan se izjalovio. Anica je bila jača no ikad. Znao je da mora poduzeti nešto drastičnije.
I tada mu je stigla vijest koja će bila poput dara s neba. Glasnik je stigao s granice iz Željeznog gorja, susjednog kraljevstva kojim je vladao okrutni i osvajački nastrojen kralj Vuk. Vuk, čuvši priče o čudesnoj rijeci i novom bogatstvu Kamengrada, poslao je prijateljsku poruku. Zahtijevao je pravo na korištenje vode iz rijeke, tvrdeći da njezin izvor leži na teritoriju koji je povijesno pripadao Željeznom gorju. Zahtijevao je i danak u žitu kao znak dobre volje. Bila je to slabo prikrivena objava rata. Ratimir je u ovome vidio svoju priliku. Na hitno sazvanom vijeću on je bio najglasniji. Rekao sam vam! Rijeka nije donijela blagoslov, donijela je rat. Ova žena nas je svojom ohološću učinila metom. Kralj Vuk je moćan, njegova vojska je prekaljena u bitkama. Ne možemo se s njim boriti. Moramo pregovarati i dati mu što traži. Mnogi plemići uplašeni složili su se s njim, čak je i Borna bio zabrinut. Naša vojska je jaka, ali nismo dugo ratovali. Vuk je opasan protivnik. Svi su pogledi bili uprti u Anicu. Očekivali su da će se slomiti pod ovim novim pritiskom. Ali ona je bila mirna. U glavi je čula Aleksandrov glas. Ne mrzite ih, pobijedite ih. Nećemo dati kralju Vuku ni zrno žita ni kap vode, rekla je, a njezin je glas bio hladan poput čelika. Ovo je naša zemlja, naša voda, naš život. Ako želi rat, imat će ga, ali nećemo se boriti na njegovom terenu. Okrenula se prema velikoj karti kraljevstva na zidu. Uzela je štap i pokazala na glavni tok rijeke. Gospodo, rekla je, a u njezinim očima bio je sjaj koji nitko prije nije vidio. Naša rijeka nije samo izvor života. Ona će biti i naše najveće oružje. U sljedećih nekoliko dana Kamengrad se pretvorio u vojni logor. Ali Aničina strategija nije bila konvencionalna. Dok je Borna okupljao vojsku i utvrđivao zidine grada, Anica je, koristeći Aleksandrove planove i vlastito poznavanje terena, organizirala nešto posve drugo. Tisuće ljudi, naoružanih ne mačevima, već lopatama i krampovima, radilo je dan i noć. Gradili su brane na strateškim mjestima, kopali nove duboke kanale koji su vodili u veliku, suhu dolinu zapadno od grada. Nitko osim Anice nije u potpunosti razumio njezin plan. Ratimir je ismijavao njezine zemljane radove, govoreći da se kraljica igra u blatu dok neprijatelj oštri mačeve. Kad je vojska kralja Vuka prešla granicu, naišli su na slab otpor. Borna je po Aničinim uputama povlačio svoje snage, uvlačeći Vuka dublje u teritorij Kamengrada. Vuk je, ohol i siguran u svoju pobjedu, napredovao brzo s ciljem da opkoli sam Kamengrad. Njegova vojska se ulogorila u širokoj ravnici ispred gradskih zidina, upravo onako kako je Anica predvidjela. Te noći, dok su Vukovi vojnici slavili i pili, sigurni u pobjedu koja će doći sutra, Anica je stajala na najvišoj kuli dvorca. Pored nje je stajao Borna. Gledali su u tisuće logorskih vatri koje su svjetlucale u mraku. Jeste li sigurni u ovo veličanstvo? Upitao je Borna, a u njegovom glasu se osjećalo strahopoštovanje. Aleksandar i ja smo jednom razgovarali o snazi vode, odgovorila je Anica tiho. Rekao je da ona može stvarati, ali i uništavati s jednakom lakoćom. Vrijeme je da kralju Vuku pokažemo njezinu razornu moć. Podigla je ruku i dala znak. Na udaljenom brdu zapaljena je signalna vatra. To je bio znak koji su čekali. Diljem doline stotine ljudi počele su otvarati brane koje su izgradili. U početku je to bio samo tihi huk, a onda je preraslo u grmljavinu. Ogromne količine vode, preusmjerene iz glavnog toka rijeke i nakupljene u privremenim akumulacijama, pojurile su kroz novo iskopane kanale. Ali nisu tekle prema gradu. Tekle su prema suhoj dolini, a zatim, prateći prirodni pad terena, sjurile su se ravno u ravnicu gdje je bila ulogorena Vukova vojska. Bila je to kataklizma. Bujica je došla iznenada, u mrkloj noći. Nije to bila duboka poplava koja ubija, već val blata i vode visok metar, koji je pretvorio ravnicu u neprohodnu kaljužu. Voda je gasila vatre, odnosila šatore, oružje, zalihe. Vojska kralja Vuka, uhvaćena na spavanju, probudila se u kaosu, hladnoći i blatu do koljena. Teška konjica postala je beskorisna. Pješaci su se jedva kretali. A onda, u zoru, kad je iscrpljena i demoralizirana vojska pokušavala izvući opremu iz blata, s brda su se spustile Borine snage. Napali su s boka svježi, odmorni i na čvrstom tlu. Bitka, ako se to tako moglo nazvati, bila je gotova prije nego što je i počela. Vukova vojska, nesposobna za borbu, predala se gotovo bez otpora. Sam kralj Vuk je zarobljen dok je pokušavao pobjeći. Pobjeda je bila apsolutna i postignuta je gotovo bez prolijevanja krvi. Anica nije pobjedila mačem, već umom. Nije uništila neprijatelja, već ga je neutralizirala. Koristila je isti onaj element koji joj je donio život da bi sačuvala taj isti život. Kad se vratila u prijestolnu dvoranu, vijeće ju je dočekalo na nogama. Na licima plemića, uključujući i Ratimirovo, nije bilo ničega osim šoka i strahopoštovanja. Knez Borna je prišao prijestolju, kleknuo na jedno koljeno, uzeo Aničinu ruku i poljubio je.
Oprostite mi, veličanstvo, rekao je dubokim iskrenim glasom. Sumnjao sam u vas, ali vi niste samo kraljica rijeke. Vi ste kraljica Kamengrada u svakom smislu te riječi. I ja ću vam služiti do smrti. Jedan po jedan, svi ostali plemići su kleknuli. Svi, osim Ratimira. On je stajao, blijed kao krpa, shvaćajući da je njegova igra gotova. Anica je pogledala u njega, ali u njezinim očima nije bilo bijesa, samo umora i prezira. Kneže Ratimire, rekla je mirno, vaše usluge vijeću više nisu potrebne. Slobodni ste povući se na svoja imanja. I molite se bogovima koje toliko štujete da vam oproste vašu izdaju. Jer ja neću. Nekoliko tjedana kasnije, kad se mir vratio u Kamengrad, potpisan je mirovni sporazum sa Željeznim gorjem. Poniženi kralj Vuk pristao je na sve uvjete, platio je ogromnu ratnu odštetu i zauvijek se odrekao bilo kakvih pretenzija na teritoriji Kamengrada. Kraljevstvo je bilo sigurnije i bogatije no ikad. Jedne večeri Anica je stajala na istom onom balkonu gdje je sve počelo. Dolina je bila okupana mjesečinom, a sada su se u njoj osim kanala vidjela i svjetla novih vodenica iza selaka. Kraljevstvo je cvalo. I ona je cvala s njim. Bila je poštovana, voljena, neprikosnovena vladarica. Imala je sve, ali srce joj je i dalje bilo prazno. Tada je začula korake iza sebe, okrenula se i ugledala Bornu. U ruci je držao pismo. Stiglo je s trgovinskom karavanom s juga, rekao je, pružajući joj ga. Adresirano je na vas. Anica je prepoznala rukopis. Ruke su joj zadrhtale dok je lomila pečat. Bilo je to pismo od Aleksandra. Anice, kad čuo sam vijesti o vašoj pobjedi. Iako nikad nisam ni sumnjao. Znao sam da ćete im pokazati snagu. Ne samo rijeke, već i vaše guma. Putovao sam daleko, vidio sam mnoga čuda, ali nijedno se ne može mjeriti s čudom koje ste vi stvorili u Kamengradu. Sada radim u jednom gradu na moru, grade luku. Treba im netko tko razumije snagu vode. Ali svake noći kad gledam u more mislim na našu rijeku. I na njezinu kraljicu. Ne tražim da se vratim. Znam da je to nemoguće. Ali morao sam vam reći da sam ponosan na vas. I da vas nikad nisam zaboravio. Budite sretni. Izgradili ste nešto vječno. Vaš, zauvijek. Aleksandar, suze su joj tekle niz lice dok je čitala. Ali ovaj put to nisu bile suze tuge. Bile su to suze olakšanja, ponosa i neizmjerne ljubavi. Pogledala je Bornu koji ju je promatrao s razumijevanjem. On je dobar čovjek, rekao je Borna tiho. I pametan. Takvi ljudi su nam potrebni. Anica je podigla obrvu. Što želite reći? Borna se nasmiješio prvi put iskreno toplo. Želim reći, veličanstvo, da ste vi donijeli nova pravila u Kamengrad. Dokazali ste da krv i porijeklo nisu važni kao pamet i hrabrost. Dokazali ste da kraljica može vladati bolje od bilo kojeg kralja. Možda je vrijeme da stvorite i novu vrstu kraljevske obitelji. Onu koja se ne temelji na starim zakonima, već na zaslugama. I na ljubavi. Zastao je na trenutak. Pošaljite po njega, veličanstvo. Dovedite svog arhitekta kući. Kamengrad ga treba. A i njegova kraljica. Anica je gledala u pismo, a zatim u dolinu. Njezina druga prilika. Mislila je da je mora birati između kraljevstva i srca. Ali sada je shvatila, nije morala birati. Mogla je imati oboje. Jer ona je bila ta koja je postavila temelje novog svijeta. Svijeta u kojem je sve moguće. Svijeta koji se natapala njezina rijeka, rijeka života i nade. Uzela je pero i papir. Njezino pismo će biti kratko. Samo 3 riječi. Vrati se kući.